Dobar dan, poštovani gledatelji. I ove godine Osječko-baranjska županija uz pomoć sponzora nagradit će najbolje poduzetničke ideje i to ukupnim iznosom od više od 10.000 eura. Danas su potpisani ugovori s tvrtkama i institucijama, sponzorima projekta, a i županije pozivaju poduzetnike, pogotovo nove i mlade, da se prijave na natječaj. Cilj nam je i ove godine poduzetničku ideju potaknuti brojne, prije svega mlade, da se uključe, da razmišljaju, da promišljaju poduzetnički, a onda naravno i pomoći im da tu svoju poduzetničku ideju realiziraju i stave na neki način u proizvodnju, na tržište i da od toga mogu kvalitetno i dobro živjeti. Prva nagrada u iznosu je od 2000 eura, druga nagrada 1500 eura, treća nagrada 1000 eura i 10 nagrada u iznosu od 635 eura. Natječaj za najbolje poduzetničke ideje bit će objavljen u srijedu, bit će otvoren 45 dana, odnosno do 7.12. Na natječaj se mogu javiti sve fizičke osobe koje imaju dobre poduzetničke ideje i koje razmišljaju o ulasku u svijet poduzetništva, ali isto tako i poduzetnici početnici koji u trenutku podnošenja zahtjeva posluju kraće od godine dana. Poljaci i Hrvati dva su naroda bliska kulturom, vjerom i poviješću, a Vukovar i Varšava dijele i sličnu sudbinu, pogotovo kada su u pitanju ratna stradanja. Jedna je to od tema o kojoj se govorilo tijekom nastupnog posjeta poljskog veleposlanika gradu heroju, no još više u fokusu bila je njihova buduća suradnja, pogotovo kada je u pitanju gospodarstvo. Za mene kao za Poljaka dolazak u Vukovar je nešto posebno. Zbog povijesti, zbog ovog stradanja, da mogu da se duboko naklonim žrtvama ovih zločina, ali također braniteljima, onima zbog junaštva i strajnosti onih ovaj grad živi. U sklopu stalnog postava prapovijesti u Osječkom arheološkom muzeju izloženi su brojni nalazi iz neolitika, uključujući i one s osječkog lokaliteta Filipovica, Hermanov vinograd. Osim u stručnoj literaturi, ti su predmeti svoje mjesto našli i u novoj edukacijskoj slikovnici koja je predstavljena javnosti. Autorica teksta je Dragana Rajković. Za ilustracije je zaslužan Ivan Šivak, a publikacija je namijenjena djeci osnovnoškolskog uzrasta, ali i starije vrtićke dobi. Zamislili smo jedan lik, imaginarnu djevojčicu, istraživačicu Neu, koja dolazi u muzej iza velikih drvenih vrata, upoznaje svijet prapovijesti, ulazi u taj imaginari svijet ljudi koji su živjeli u razdoblju neolitika i zajedno s njima, dakle, promatra što se tu događa. Ona sudjeluje u izradi predmeta, u upoznavanju objekata neolitičkih populacija, tako da taj lik imaginarni je zapravo trebao približiti cijelo to razdoblje upravo publici. Mislim da je to zapravo jako, jako zanimljivo. Nakon povratka iz Šibenika gdje su osvojili važne prvenstvene bodove, novi izazovi za nogometaše Osijeka. Danas u Velikoj igraju susret osmine finala kupa protiv Požege. Požežani se moraju preskočiti i prolaz u četvrtfinale ne može i ne smije biti upitan u dvoboju s protivnikom iz četvrtog stupnja natjecanja, poručuje trener bijeloplavih Kopitelli. Kup je natjecanje koje nam puno znači. Gladni smo nove pobjede i naravno da želimo ići dalje. Trebamo nastaviti dobar trend i odigrati kvalitetnu utakmicu. Biće to ozbiljna zadaća za nas. Naravno da ćemo promijeniti neke igrače, ali ne previše, iako imamo puno ozlijeđenih. Mislim da ću uvesti neke igrače koje nismo imali na dispoziciji u Šibeniku, kao što je recimo Mikolčić, koji je tamo bio na klupi, ali nije mogao nastupiti. Također Cvijanović bi ovaj puta također mogao zaigrati. Ovo je trenutak za pojedince koji su do sada manje igrali da pokažu svoje kvalitete. Stigli smo do prognoze. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčanih i oblačnijih razdoblja, ujutro mjestimično s maglom. Vjetar slab, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura će se kretati od 7 do 11, a najviša dnevna između 17 i 20 stupnjeva. U četvrtak će biti pretežno oblačno i većinom suho, ujutro ponegdje uz maglu. Puhat će slab, sjeveroistočni vjetar.
Temperatura ujutro od 9 do 12, danju od 14 do 17 stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti i doviđenja.